ljudi, ja sam i dalje u dobrom društvu. Moja mačka naprosto ne želi otići, ali to nema veze, mi nastavljamo dalje sa drugom temom za koju ja smatram da je od presudne važnosti kod komunikacijske strategije, odnosno kada projekt dođe u onu fazu kada se zapravo želite obratiti vašoj publici. Međutim, prvo i osnovno pitanje, a koja je vaša publika? Ako to od uvijek znate, onda je s time zapravo polovica problema već riješena. Ako to ne znate, onda za tako nešto trebate zapravo krenuti u svojevrsno istraživanje. Međutim, da biste krenuli u istraživanje vlastite publike, mislim da će vam u tome i pomoći jedan presjek koji kaže da zapravo u bazenu cjelokupne javnosti ne morate se zapravo baviti sa svakim pojedinim članom tog bazena. Za kulturu, koja je vrlo specifično područje, kaže se zapravo da bazen naše publike je podijeljen u 3 dijela. Jedan dio publike je ona publika koja naprosto nikada ne konzumira kazališni ili umjetnički sadržaj, generalno kulturni sadržaj. Naprosto to im nije interes. Druga publika je ona publika koja je vjerna kulturnom sadržaju i koja od kulturnog sadržaja se osjeća, dakle, zdravo, bolje, bliže vama. I treća publika je ona koja zapravo povremeno konzumira sadržaj iz kulture. Već ovako naoko možete zapravo zaključiti da sadržaj kojeg nudite ljudima kojima naprosto to nije interesantno, da u tom smislu ne trebate ni utjecati na takve ljude. Pa ako ćemo nekakvim matematičkim rezom, vi ste već gotovo pa 33% svoje potencijalne publike negdje ostavili sa strane. Ona publika koja je vjerna sadržaju iz kulture, a posebno recimo izvedbenim umjetnostima, je publika koja će vas zasigurno popratiti u vašem radu i tu publiku zapravo ne morate posebno nagovarati, ne morate posebno isticati određene komunikacijske poruke ili kreirati određene apele kako bi ih pozvali na praćenje tog kulturnog sadržaja. No, publiku je isto također važno zadovoljiti, isto također je važno održavati određene odnose i u tom smislu tu publiku nemojte zanemariti, ali probajte tijekom nekog vremenskog razdoblja održavati kvalitetne odnose sa vlastitom publikom. No onu publiku na koju se morate sigurno koncentrirati ili usredotočiti u većem broju slučajeva je zapravo ona publika koja sporadično dolazi u kulturne institucije ili prati kulturni sadržaj. To je publika koja je zapravo s jedne strane specifična zbog toga što se kreće zaista u širokom rasponu i to demografskom rasponu, kao i publika koja ima vrlo specifičan ukus. S jedne strane je može zanimati jedan element kulturnog sadržaja, a sa druge strane može biti vrlo osjetljiva na neki drugi zbog toga što naprosto u njemu ne vidi dovoljnog vlastitog interesa. Sad, kako doći do te publike? Kako tu publiku privući k sebi i na koji način joj približiti, dakle, rad s kojim se vi bavite? U videu u kojem sam spominjao kreiranje komunikacijskih poruka, važno je zapravo prvo razumjeti jezik publike kojoj se želite nešto češće obratiti. S obzirom da ne možemo pretpostaviti o kakvoj je specifičnoj publici riječ, odnosno o kojoj je točno demografskoj, sociološkoj, odnosno socioekonomskoj ili nekoj drugoj kategorizaciji publike riječ, za početak je uvijek dobro napraviti neka testna istraživanja. Ako izlazite sa određenim projektom van, možda ne bi bilo zgorega da pozovete prijatelje vaših prijatelja koji bi mogli pogledati, dakle, određeni rad, koji bi mogli participirati možda na nekoj vašoj izvedbi, koji bi možda mogli biti upoznati sa nekim vašim komunikacijskim porukama, čisto da procijenite da li je u ovom bazenu od recimo 30% ljudi baš to ta publika koju vi trebate ili publika za koju ste pretpostavljali da će biti zainteresirana za temu kojom se vi bavite. Isto također, ako
niste u mogućnosti pozvati nešto ljudi u neki vlastiti prostor, dobro je zapravo za vrijeme prvih izvedbi naprosto napraviti blic istraživanje tržišta. Odnosno, propitati dakle, publiku koja je došla, koja su njihova očekivanja bila od dakle, same recimo predstave, izvedbe ili izložbe, ovisno kažem o vašem radu, ili ponuditi dakle, potencijalna rješenja iz kojih možete zapravo zaključiti što bi neka vaša publika mogla voljeti. Druga stvar koja je također važna, a to je gdje i na koji način se obraćate toj publici. S obzirom na to da je riječ o nešto širem rasponu publike, onda i probajte prilagoditi jezik komunikacije prema toj publici. Ako je riječ o recimo mlađoj publici, za pretpostaviti da je taj rječnik nešto suvremeniji i da je platforma na kojoj se obraćate toj publici neka digitalna platforma. Ili ako govorimo recimo o nešto starijoj populaciji, onda je za vjerovati da će možda i neke sada već autane, odnosno dejtani načini komunikacije dobro doći u obzir. Na primjer, ostavljanje određenih letaka u kaslićima. No, da bi zapravo publika postala vaša vjerna publika, za to je važna zapravo kontinuirana komunikacija. To održavate dakle putem vaših kanala za komunikaciju, ali isto također održavate zapravo direktnim kontaktom. I za kraj, ako je teško odlučiti i ako je teško zapravo pronaći vjernu publiku, uvijek je dobro zapravo otići na neki sadržaj iz kulture vaše kolege, možda u neki drugi grad, da pogledate načine na koji da publika konzumira kulturu. S obzirom na to da mi imamo vrlo bogatu kulturnu scenu i da je konkurencija, da tako kažem, među kulturnim sadržajima velika, izuzetno je važno da tu pronađete neku svoju nišu i da publiku ne doživljavate samo kao netko ko će u tom smislu biti dio vašeg auditorija, nego neposredno zapravo utječete i na njezin odgoj i razvoj, kao i na odgoj i razvoj cjelokupne publike koja konzumira kulturni sadržaj.